Javno zdravstvo je znanost i umijeće sprječavanja bolesti, produženja života i unapređenje zdravlja kroz organizirane napore društva. Obilježavajući 120. godišnjicu postojanja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, izuzetno smo ponosni na našu dugu tradiciju, no istovremeno i svjesni suvremenih izazova koja nam donosi današnjica i budućnost. Javno zdravstvo u Republici Hrvatskoj suočava se svakim danom s novim izazovima, revizijom prioriteta te razradom smjernica za daljnje jačanje kapaciteta, unapređenje organizacije i učinkovitosti u sprječavanju bolesti i poboljšanju kvalitete života. Ciljevi kojima su temeljno usmjerene naše aktivnosti su zdravlje i blagostanje, uz poticanje suradnje svih vladinih sektora i svih dijelova društva, te smanjivanje nejednakosti u zdravlju, i to djelovanjem na društvene odrednice zdravlja i osiguranje uvjeta za zdrav život kroz okolišne determinante zdravlja, uz naglasak na kroničnim nezaraznim bolestima i odrednicama zdravlja koje se mogu pripisati životnim stilovima i ponašanju. Javno zdravstvo u Republici Hrvatskoj u svim svojim djelatnostima ima obavezu pratiti suvremene razvojne trendove javnog zdravstva u Europi i svijetu. Temeljni koncepti su zdravlje za sve, zdravlje u svim politikama i razumijevanje investiranja u zdravlje kao temelja razvoja društva u cjelini. Hrvatski zavod za javno zdravstvo ovdje ima ključnu i vodeću ulogu. Hrvatski zavod za javno zdravstvo je od ogromne i neprocjenjive važnosti za očuvanje i unapređenje zdravlja stanovništva Hrvatske. Pri tome se uvijek vodilo računa da unutarnja organizacija i edukacija i osposobljenost kadrova koji rade u zavodu bude orijentirana na značajne zdravstvene probleme i njihovo rješavanje prvenstveno prevenciju. Pri tome jasno trebala je suradnja sa upravnim tijelima, što nekad i nije bilo tako lako, a svakako suradnja sa stručnim društvima, znanstvenim i nastavnim institucijama, a važna je međunarodna suradnja i suradnja sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Služba za mikrobiologiju stara je više od 100 godina, što ne znači da nije još uvijek mlada i spremna za sve nove izazove. Sastoji se od 5 odjela, 70 ljudi, 19 nacionalnih referalnih centara, kroz koje intenzivno surađujemo sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom i Europskim centrom za kontrolu i prevenciju bolesti. Služba za epidemiologiju nastavlja tradiciju dugu 84 godine. Još od davne 1930. godine, kada je osnovan prvi odsjek za epidemiologiju pri Centralnom higijenskom zavodu. Od tada do danas služba se bavi nadzorom i sprječavanjem bolesti u stanovništva Hrvatske. U početku to su bile uglavnom zarazne bolesti, a u zadnjim godinama razvijene su i djelatnosti u području praćenja i suzbijanja kroničnih nezaraznih bolesti. Služba je referalni centar Ministarstva zdravlja u kojoj se svakodnevno slijevaju informacije o pobolu i smrtnosti stanovništva Hrvatske. Kao osnovnu djelatnost Službe za javno zdravstvo istakli bih naše sudjelovanje u prikupljanju i analizi podataka i zaštiti dijelova zdravstvenog sustava. Od zdravstvenih pokazatelja za sve dobne skupine, preko materijalnih i ljudskih resursa u zdravstvu, pa sve do vulnerabilnih skupina. Sudjelovanjem u različitim radnim skupinama unapređujemo nacionalne strateške dokumente i legislativu, a isto tako važno istaći naše trenutno sudjelovanje u provedbi programa mjera zdravstvene zaštite, master planu bolnica i recimo zakonu o jedinstvenom tijelu vještačenja. Kao važan događaj u proteklih 5 godina istakli bih naše sudjelovanje u predpristupnim pregovorima sa EU na poglavlju statistika. Zdravstvena ekologija je znanost i umijeće zaštite zdravlja ljudi od štetnih čimbenika okoliša. Služba za zdravstvenu ekologiju Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo osnovana je 50. godina, a danas u njoj radi 65 ljudi različitih interdisciplinarnih struka, a oni se brinu da hrana koju jedemo i voda koju pijemo bude zdrava, da zrak koji udišemo bude čist, savjetuju ljude kako se ponašati u uvjetima kada djeluju štetni čimbenici okoliša kao hladnoća, vrućina. Služba za gospodarstvene, pravne i opće poslove je srce zavoda. Sastoji se od dva glavna odjela, odjela za gospodarstvene poslove te odjela za opće, pravne i tehničke poslove.
Naša služba prikuplja sve poslovne informacije temeljem kojih se omogućava nesmetano odvijanje poslovnih procesa. Temeljem tih informacija uprava donosi poslovne odluke važne za sadašnjost i budućnost ove ustanove. Mali smo i ambiciozni tim medicinskih IT stručnjaka. Inkubator smo ideja za unapređenje procesa u zdravstvu. Strog i objektivan smo medijator primjene informacijskih tehnologija. Dokazali smo se i na provedbi projekata na europskoj razini. Stručnjaci smo za istraživačku metodologiju i biostatistiku. Pružamo i izravnu tehničku podršku na svim navedenim područjima. Ukratko, stvaramo tehničke okvire iako se njima ne ograničavamo. Kad netko ima rođendan. Želim ti puno zdravlja. Hvala. Kad nam stiže nova godina. Želim ti puno zdravlja. Hvala. Mi, Služba za promicanje zdravlja, brinemo o zdravlju koje je uvijek prvo na listi želja. Istražujemo što ga narušava i djelujemo na to. I zato, doručkujte, ne solite hranu, jedite voće i povrće. Budite tjelesno aktivni. Ostanite nepušač. Izbjegavajte alkohol. Ne koristite droge. Mislite pozitivno. Čuvajte spolno i reproduktivno zdravlje. Zajedno. Brinimo o zdravlju! Pozitivan stav, nemoj biti minus. Ostani zdrav, nemoj skupit virus. Pozitivan stav, al moraš se pazit. Ostani zdrav, nemoj se zarazit. Pozitivan stav, nemoj biti minus. Ostani zdrav, nemoj skupit virus. Pozitivan stav, pozitivno stanje. Priključi se, ajde, pobjeđuje znanje.